Dobro večer, poštovani gledateljice, dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u ovu jednu emisiju u Mreži politike. Ovaj tjedan sam pozvao u goste čelnika zagrebačkog SDP-a i saborskog zastupnika te stranke, Gordana Marasa. Gospodine Maras, dobro večer i dobrodošli u emisiju. Dobro večer vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, u jeku smo najveće pandemije, dakle koronavirusom. Država se bori sa mjerama razno raznim, donose se mjere s jedne strane gospodarske, poduzetničke, s druge strane, evo vidimo i ove epidemiološke. Načelno, evo, jeste li zadovoljni sa... Pa ja mislim da možemo biti zadovoljni sa situacijom kako se razvija u Hrvatskoj kada govorimo o mjerama vezano uz epidemiju i broj zaraženih. Vidimo da smo tu dobri, odnosno da nemamo već jako veliki broj zaraženih. To je činjenica da se taj posao dobro odradio, da naši epidemiolozi rade dobro, da sve skupa funkcionira. Vrlo smo svi zahvalni medicinskim radnicima, doktorima, sestrama koji se s tim bave, tako da se nadam da će kod nas situacija biti i dalje pod kontrolom i da neće eskalirati. Imali smo jučer situaciju, nažalost, u Splitu, gdje je to sve skupa malo izmaklo kontroli, ali nadamo se, evo, da neće se... 5 djelatnika, 49 štićenika, da, nadamo se da neće, imaju simptome. Da, nadamo se da neće tamo ljudima biti potvrđene dijagnoze i da neće biti smrtnih slučajeva. Mm-hmm. Činjenica je da se takve stvari događaju, treba ih riješiti, ali sve skupa epidemiološki u ovom trenutku se držimo dobro, ljudi su disciplinirani, također treba pohvaliti ljude koji se pridržavaju mjera. I ja mislim da u ovom možemo zajednički uspjeti. Treba li zajednički? Evo, dakle, s jedne strane, još uvijek možemo reći da nije došlo do nekakvog dogovora između HDZ-a i SDP-a. SDP predlaže svoje mjere, SDP tvrdi kako je HDZ, odnosno kako su vladajući zakašnjeli sa mjerama. Komentar, dakle... Pa ja mislim da to i je zajednički način rada. Ja bih volio da i nas, kao što mi podržavamo mjere koje je vlada donijela, znači vi ste vidjeli da smo mi jednoglasno gotovo u Hrvatskom saboru donijeli zakon o civilnoj zaštiti gdje smo definirali vrlo velike ovlasti tijelo da može upravljati krizom, doduše ne baš na ovaj način na koji su oni to shvatili sa praćanjem mobitela i svim onim ostalim. Znači tu moramo imati... Je to rigorozna mjera? Tu moramo imati... Gledajte, znači mi se možemo bilo što dogovoriti kao društvo ako mislimo da je to korisno za sve nas. Ja bih, evo, pristali na tako. Ali ja mislim da nema potrebe za time, da ljudi su dovoljno odgovorni, da se pridržavaju, vidimo da mjere nisu probijene previše puta, ima nekih ljudi koji su neodgovorni i njih treba sankcionirati vrlo, vrlo rigorozno, ali ono što sam htio reći, ukoliko želimo ići sa takvim mjerama, onda to moramo odvjeti kroz raspravu u predstavničkom tijelu građana, a to je Hrvatski sabor, i on mora o tome... Ja bi trebalo dvotrećinskom većinom. Pa, apsolutno, znači to su i ovo, po mojem mišljenju, čak i ovo odlaženje i dolaženje iz mjesta prebivališta je nešto što bi trebalo definirati dvotrećinskom većinom. Nažalost, HDZ to tumači na način na koji tumači, ali sad vidimo da tu postoje također mnoge nelogičnosti i da to treba korigirati. Znači, ne možemo uzimati Zagreb isto kao i neku općinu od 1000 ili 2000 stanovnika. Pričamo, vidimo, o propusnicama sada, ili pričamo tako? O propusnicama. Znači, 600 000 propusnica, ljudi jednostavno ne mogu obavljati svoje normalne životne aktivnosti. Kako to riješiti? I to ćemo morati kao društvo riješiti u budućnosti drukčijim teritorijalnim preustrojem. Znači, nema nikakve logike da postoje teritorijalne sredine u kojima ljudi ne mogu ostvarivati najosnovnije životne potrebe. Ja bi trebalo biti, recimo, Zagrebačka županija jedna cjelina za propusnicu, ili smatrate da je to ipak previše široko? Ja bi, da sam ja u poziciji, ja bi sigurno to u najmanju ruku stavio na jedinice kao policijska uprava, ako ne na odnosno na bivše ove policijske stanice koje pokrivaju šire područje, ako ne, onda na županija. Mislim da je županija apsolutno primjerena za tu vrstu kontrole, da ima i neki svoj ustroj, da ima i stožer civilne zaštite koji to može pratiti, tako da umjesto da idemo na općine, ja bi se ipak više orijentirao na županije. Tako da, ako se mogu vratiti na početak pitanja, znači, ukoliko smo mi zbilja vrlo
snažno dali podršku, nije to sad pitanje samo vlasti i oporbe, nego smo dali podršku da naša zemlja što lakše prođe kroz ovu krizu, onda očekujem od HDZ-a i vlade da prihvati određene predloge koje mi predlažemo, a da nemamo situaciju kao jučer u Hrvatskom saboru, mm-hmm, gdje se odglasa pa onda nakon glasanja se raspravlja o našim predlozima. Znači, to vam odmah šalje signal da je to de facto predlog drugog reda i da to nije korektno ponašanje i da to nije zajedništvo na koje se pozivaju kolege, mm-hmm, iz HDZ-a. Ali opet, ovo nije trenutak da sad na taj način se gleda ko je šta kome na koji način rekao ili napravio. Kako bi ovo SDP riješio ovaj problem? Sad trebamo proći ovu krizu, a nakon toga ćemo, kao što je neko rekao, analizirati ko se kako ponašao. Jasno. U ovoj krizi. Da li je normalno da policija, recimo jučer, sprječava novinarku da obavi svoj posao u Splitu, šta je interes javnosti da čuje što se tamo dogodilo, a sa druge strane, kada neke druge situacije imamo, da policija vrlo benigno reagira. Znači, tu treba društvo dobiti poruku da smo svi isti. Policija je, moramo reći, da se ogradila od tog policajca. Dobro, neka se ogradila, i to je dobro da se ogradila, ali gledajte, mi moramo biti tu svi isti, moramo kao isti proći kroz tu krizu. Evo, kako bi riješili ovu situaciju gdje pričamo, evo, da se mnogi ne pridržavaju samoizolacije. Dakle, spominjali smo prijedlog vlade, znači, da se kontroliraju mobiteli tih ljudi. Ta priča oporba se digla na noge, rekli ste sa tom da je to prerigorozno, u smislu da se to može manipulirati. A naravno se može manipulirati. Da li bi bilo narukvicama, recimo? Ja nisam siguran da je opće država spremna za 20.000 tih identifikatora. Ja mislim da se to može kontrolama. Znači, policija, uh-huh, u evidenciji ima 20 i nešto tisuća ljudi. I ako uzmemo u obzir da obično nije to sama osoba, nego su to dosta često obitelji, znači vi na području jedne policijske postaje ili recimo nekog mjesta imate 20-30 takvih obitelji. Nije problem samo iskontrolirati tijekom dana jedno, dva puta. Ako nekog ne zatekneš doma, odmah ide kazna. Znači, ja bi to na taj način, mm-hmm, kontrolirao. Policija se ne bi izlagala, dovoljno je fizički kontaktom ustanoviti da je neko u kući, ljudi ne znaju kad ćete doći i na taj način mislim da bi policija treba kontrolirati. Ja sam vam kao osoba nesklon toj vrsti kontrole i ukidanja ljudskih sloboda, bez obzira što živimo u takvom vremenu da Facebook i Google znaju sve o nama, ipak bi volio da ljudi imaju jedan dio svoje privatnosti, a to mislim da je previše i da jednostavno u ovom trenutku možemo drugim mjerama doći do istih rezultata. Da, kad pričamo upravo o tim mjerama ograničavanjem, dakle, gdje je granica, ajmo tako reći, ograničavanja tih socijalnih kontakata, a odnosno gdje je mjera zapravo zaustavljanja tih gospodarskih tijekova. Dakle, pričamo Švedska sasvim drugačiji pristup ima prema koronavirusu. Smatrate li, dakle, znači, da je zdravlje na prvom mjestu? Da, ja prvo ću reći da nisam stručnjak. Ovo sve je moj osobni stav koji je stječen kroz čitajući članke, slušajući stručnjake, uh-huh, analizirajući, puno čitam šta se dešava u stranim zemljama, znači u Americi, Britaniji, Švedskoj, čitam njihove novine, slušam njihove epidemiologe. Znači, ovdje niko ne zna univerzalno rješenje, jer ono ne postoji. Ja vjerujem da je ovo rješenje koje smo mi odabrali dobro, zato što vjerujem da je naš zdravstveni sustav na bazi solidarnosti, koji je ustanovljen prije 50 godina, doktor Andrija Štampar je začetnik tog sustava, kvalitetan. Jer vi kad vidite kako funkcioniraju stvari u Hrvatskoj, nema velike razlike niti u zemljama u susjedstvu, u regiji. Kada pogledate, uspoređujete recimo Bosnu i Hercegovinu, nemaju puno više umrlih i zaraženih nego Hrvatska. Vaš stav, treba li pokrenuti imunološki zavod? Dakle, mi sad pričamo o situaciji da je takav zavod sposoban pokrenuti čak i jedno cjepivo protiv koronavirusa. Što je s tim? Zagreb, znači, i država su na neki način zajednički odlučili još 2018. godine kako će sve to realizirati. Sve je to stalo. I Bandić je neki dan najavio, ajmo to riješiti. To je sigurno potrebno. Ja mislim da emocija tu i logika i pamet govori da se u to treba ići, ali to nije rješenje od danas na sutra i gradonačelnik to spominje
kao nešto što bi moglo riješiti ovu situaciju. Nažalost, to u ovom trenutku ne može riješiti, ali što se cjepiva tiče, mislim da tu ne moramo biti zabrinuti jer cijeli svijet radi na, na cjepivu i mi ćemo cjepivo imati, samo je pitanje kada će ono biti i... Da, kad pričamo o Imunološkom zavodu, Bandić je, evo, citiram, izjavio, grad Zagreb iz godine u godinu prebacuje 50 milijuna kuna. Da. Znači, taj novac je navodno već predviđen za nešto tako. Da, on prebacuje, ali se, on je naime i partner na državnoj razini Andreju Plenkoviću kao najvažniji na lokalnoj, oni su najvažniji koalicijski partner, tako da u ovom slučaju mi nije jasno koga on to pita, jer on je na vlasti. Znači, on to vjerojatno pita sam sebe. Ali da vam kažem što se cjepiva tiče. Znači, cjepivo će biti. Cjepivo, vjerojatno, što svi stručnjaci kažu, ne može biti prije sljedeće godine. Da. Znači, mi moramo proći ovu priču sa što manje štete, ljudskih žrtava, apsolutno, to je najvažnija stvar. I zato ja podržavam ovaj pristup, jer mi je bitno da što manje ljudskih žrtava bude. Kriza će, nažalost, neminovno doći, jer gospodarstvo je stalo, ne samo kod nas, nego i nekim drugim zemljama. Hoće li biti veća nego 2008. Ono što ja mislim da će se dogoditi, da će biti intenzivnija. Nadam se da će vremenski kraće trajati. To nam je šansa da se kao društvo zbrojimo i vidimo koji su naši prioriteti. Sad se jako puno priča o hrani, o tržnicama, o poljoprivrednoj samodostatnosti. Tako da imamo šansu kao društvo izvući iz ove krize određene pouke i na kraju krajeva postaviti sve skupa na neke zdravije temelje. Hoćemo li to moći izdržati? Evo, dakle, travanjski paket, samo taj mjesečni je težak 30 milijardi kuna, ako se ta epidemija nastavi, može li uopće to dovesti u pitanje likvidnost cijelog sustava? Ja mislim da ne može, jer država ima mogućnost zaduženja. Ja ću vam reći, otprilike, kada uzmemo HNB, kada uzmemo samu državu, jednog cijelog proračuna. Znači, da isfinancira ovu krizu i s te strane da nema nikakvog prihoda u proračunu, država bi to jednu godinu mogla izdržati. I država u biti je tu zbog toga. Znači, kada sve stane, morate se okrenuti nečemu šta je sidro i šta je sigurnost. A to je država. Zato živimo u državi, zato postoje zakoni, zato postoje demokracija, parlamentarizam. Ali smo jako malo neovisni ako smo toliko zaduženi. To je u pozici nekakvog budžeta. Apsolutno, ali kada vi kažete da ste zaduženi 60% BDP-a, kada govorimo, to možemo preslikati na kućni budžet, znači naši ljudi ako imaju prosječnu plaću 6-7 tisuća kuna, znači to vam je otprilike, ljudi zarade 80-90 tisuća godišnje. Znači to je otprilike kao da imate nekih 50 tisuća kuna kredita. Vjerujte, kako živimo, nažalost, ljudi se snalaze, nije jednostavno. Jako puno obitelji ima veće zaduženje nego što ima Hrvatska u smislu BDP-a i odnosa prema BDP-u, tako da država si to može priuštiti, država neće nestati, Hrvatska će ovdje biti, proizvoditi, razvijati se i svoje dugove će vraćati. Je li došlo vrijeme da se nekome da više, nekoga nagradi, a nekome oduzme? Pa to je uvijek vrijeme. Znači, kriza je uvijek trenutak kada takve teme izlaze na površinu. Kome bi, evo, bili ste ministar obrta, dakle, kome bi uzeli, kome bi dodali? Znači, u ovom trenutku za mene je prvenstveno važno da konsolidiramo priču na način da vidimo šta nam je strateški bitno u budućnosti ulagati i šta će nam biti potrebno. Znači, u ovom trenutku jasno je da treba određena razina solidarnosti i smanjenja javne potrošnje. To je neminovno. Manji će biti prihodi, bit će i nešto manje javne potrošnje. Znači, svi nepotrebni rashodi u proračunu koji mogu čekati bi trebali ići van. Što se tiče samog ulaganja, poljoprivreda je sad, ja mislim, recimo grana u kojoj se sigurno može... Sad se vidi zapravo koliko je potrebna ta naša proizvodnja, dakle imamo dovoljno zemlje, ali proizvodnje ne. Što se tiče turizma koji će najviše ispaštati, njima se treba gospodarski pomoći da preživi, jer ako oni ove godine padnu najviše od svih, a pašće, i hrvatski BDP će pasti zbog nedostatka prihoda najviše u turizmu, jer je 20 i nešto posto BDP-a turistički.
onda im treba omogućiti da prežive do sljedeće godine da se vrate. Da, ovo je stvarno pokazalo koliko je taj turizam osjetljiva biljka zapravo. Znači, s te strane imamo sektore u koje treba ulagati, imamo neke stvari koje mogu pričekati i tu treba što prije rebalans proračuna dovesti na dnevni red. Inak... Evo, je vlada najavila, dakle, socijalni dijalog, prosvjetari neće dobiti povišicu. Ja mislim da su sad svi dovoljno razumni i svjesni da shvate da treba biti realan. I kada gledamo ove mjere, mnogi ljudi ne rade punim intenzitetom i ako padne 300-400 hiljada ljudi na 50% plaće, onda normalno cijelo društvo treba s time biti solidarno. Yes. Tako da s te strane ja ne očekujem da će tu biti velikih problema, ali treba biti pravedan i racionalan. Evo, to je ono što je... Javni sektor, rezanje plaća. To je, gledajte, znači tu treba apsolutno vidjeti i naći jedan fini balans. Je li to moguće? Uvijek će neko biti nezadovoljan. Zašto baš meni? Biće nezadovoljan, ali ja vam kažem, znači treba naći jedan fini balans između onoga šta je moguće, šta vidimo koliko se tu uopće, na koji način može uštediti i sa druge strane pravednosti, jer i u ovoj cijeloj situaciji ljudi drugčije gledaju i javnost drugčije gleda recimo na medicinsko osoblje i na neke druge. Znači, njih apsolutno treba nagraditi, pa i ministar Marić svi o tome govore. Znači, sigurno neće biti nikakvog smanjenja u tim sektorima. Vatrogasci koji su radili evo, u Zagrebu, iz cijele Hrvatske, policija, vojska, ima jako puno, znači tu trebamo otvoriti jedan dijalog, bilo bi dobro da premijer dobije širok konsenzus i parlamentarnih stranaka i sindikata i svih, ne može se to jednostrano određivati, nego jednostavno moramo imati jedan široki konsenzus oko toga, ja mislim da je to moguće postići. Kad pričamo o mjerama za spas poljoprivrede, dakle, zaključili smo kako je to dakle, nešto što je najvažnije u ovom trenutku, dakle, pitanje je hoćemo li na nekoj globalnoj razini imati dovoljno hrane ako se to nastavi još idućih 6 mjeseci. Jesu li dobre poljoprivredne mjere, dakle, tih 60% poljoprivrednih proizvoda koje su obvezne za naručivanje od strane, dakle, trgovaca, od strane velikih trgovačkih lanaca, te država najavila otkup svih viškova domaćeg mlijeka? Ja mislim da je dobro da država otkupljuje. Ja mislim da je dobro da država vidi šta smo uvozili, da iskoristi ovu situaciju da se u te sektore poljoprivrede uloži. U ovom trenutku ljudi imaju tu vrstu i, ja bih rekao, potrebe i podrške prema domaćoj proizvodnji. Ja mislim da je sad čak mogućnost da neke dijelove poput stočarstva, recimo, dignemo koje konstantno upadu proteklih godina. Tako da s te strane, ja mislim da u poljoprivredu, da je to po meni uz turizam ključni resor o kojem se trebamo baviti u ovom periodu. Nažalost, industrija ovo što još imamo treba je zaštititi, ali nemamo mogućnost velike neke, ja bih rekao, rasta iz toga, jer tu treba uzeti u obzir da to nije dugoročno moguće. Za rast industrije je potrebno da imate i potrošnju. Hrvatska ne može konzumirati određene proizvode dok se svjetsko gospodarstvo ne oporavi. Nećemo moći ni računati da se i jedan dio naše industrije može razvijati kao što se razvija u proteklom periodu. Gledajući Europu, dakle, treba li Europska unija pomoći pogotovo siromašnim članicama koje već to ozbiljno pogodila? Možemo reći i mi smo tu među njima. Pa ja mislim da će Unija, i to je jedan od najozbiljnijih testova korona krize. Je li pala već na testu, s obzirom na ovu situaciju, dakle, svatko radi po svome, nema solidarnosti na razini Europske unije? Nema jedinstvenog odnosa i koncepta kako se ponašati prema korona krizi, ali neke mjere su odobrene. Hrvatska je dobila 1,1 milijardu eura, znači govorimo preko 8 milijardi kuna, to nije mali novac i takvih mjera će biti. Ja sam sklon tome da Europska unija mora biti solidarna prema svim svojim građanima, znači na području svih 27 zemalja članica, svi moramo biti u istom položaju i sklon sam prema tome da Europska središnja banka stane iza gospodarskog rješenja krize, odnosno da se izdaje europska obveznica kojom bi se onda pokrivali troškovi krize i pomoglo državama da regeneriraju svoje gospodarstvo. Znači, to je ono
što ja mislim da bi trebalo napraviti. Vidjet ćemo kako će se postaviti Europska unija. Mislim da su to svi dobro primijetili, da to može biti ozbiljan test za budućnost Europske unije ukoliko to ne bude tako. Ljudi će postaviti pitanje da li uopće ima smisla biti u zajednici, a ja sam uvjeren da će na kraju Europska unija zaključiti ispravno to da mora stati za svojih građana i da ćemo onda vidjeti da smisla itekako ima. Iako ovo je najveća epidemija koronavirusa, Zagreb je konkretno pogodila još jedna, znači, možemo reći, nepogoda. Potres kakav se nije dogodio zadnjih 140 godina. Pitanje vi, obitelj, kako ste prošli u toj cijeloj priči? Pa mislim, prošli smo kao i svi Zagrepčani pod velikim šokom, ali srećom nije bilo većih oštećenja, iako živim na području gradski četvrti Gornji grad. Uh-huh. Znači, nije bilo velikih oštećenja zgrade u kojoj živimo, jer je zgrada, ajmo to tako reći, u odnosu sa ovim pored novijeg tipa, znači građena je 60-ih, 70-ih godina prošlog stoljeća, betonska je, ali sigurno da je to jedan šok koji ostaje na ljudima. Meni je, naravno, nema potrebe uopće za to nešto posebno isticati, najviše se osjećam sa obitelji djevojčice koja je izgubila život i gospodina koji je u obnovi također stradao nekoliko dana kasnije. To prikom su, pada, da. To su najveći gubici. Najveći gubici ovog potresa. Šteta, to spriječiti, šteta je ogromno velika, ali kažem, ovo su najveći gubici. Ovo ćemo i kao grad i kao država sve skupa obnoviti. Treba pomoć našim sugrađanima da mogu nastaviti normalno svoje živote. Što se tiče toga da li se moglo izbjeći, sigurno. Na koji način? Dakle, privatnom vlasništvu. Znači, potres nismo mogli izbjeći nikako, jer to je priroda. Ali da smo mogli biti spremni u odnosu na ulaganje u grad. I sad vrlo teško je... Gdje je granica privatnog vlasništva i činjenica da je objekt u ruševnom stanju? Pod broj 1. Znači, mi imamo kao grad određene prioritete i gradska četvrti i znači urbana, odnosno ova stara jezgra grada, se obnavlja. I tu postoji čitav niz projekata koji se ne koriste. Gradonačelnik je istaknuo jedan projekt koji se govori se o fasadama, a to nema gotovo nikakve veze sa statikom niti sa oštećenjima koje su se dešavale, ali smo mogli imati takve projekte koje bi pozvale suvlasnike zgrada, s obzirom da oni izdvajaju pričuve i da mnoge zgrade imaju po 300, 400, 500 tisuća kuna na svojim računima u GSKG-u ili u upraviteljima drugih zgrada i da su mogli biti projekti koji su mogli stimulirati vlasnike. A može li i treba li grad, znači, za objekt koji je doista u lošem stanju, ako se ustanovi da je u lošem stanju, izvlastiti? Dakle, dobro, sad vi meni recite, ako je grad u interesu pod broj 1, da građani budu sigurni. Yes. Ne samo oni koji žive u tim stanovima, nego i oni koji šeću po ulici. Recimo da se takva tragedija dogodila i da se takav potres dogodio u ponedjeljak u 12 sati, mi bi vjerojatno imali... Stotine mrtvih. Pita Boga koliko bi ljudi poginulo. I sa te strane interes grada je da spriječava to. Kojim mjerama? Uh-huh. Znači, ne moraju to biti 100%-tni potres. Mislim, problem, mi pričamo o potresu o kojem se govori već desetljećima. Znači, ne moraju to biti 100%-tni poticaj i ljudi koji žive u Donjem gradu ni ne očekuju da im se 100% na sve obnovi. Oni očekuju da grad stane iza njih u ovoj teškoj situaciji i da im pomogne obnoviti njihovu imovinu. Što reći o ljudima koji su ostali bez jedine nekretnine? Što im reći? Treba im reći da će grad stati iza njih. Evo, vrlo jednostavno. Znači, tu nema... Koji model? Model mora biti... Ja sam danas uputio, odnosno Klub zastupnika SDP-a je danas uputio saborsku proceduru zaključke, jer vidimo da zakona još uvijek nema. Znači, mi se moramo dogovoriti da je potres i saniranje posljedica potresa je interes javni od Republike Hrvatske. Znači, to se može dogoditi u bilo kojem dijelu Hrvatske i država mora stati iza takvih ogromnih elementarnih nepogoda i pomoć svojim građanima. Pod broj 1, svoju imovinu država i grad moraju sami rješavati. Znači, kada govorimo o tome da li se mogla neka šteta izbjeći, sigurno se mogla izbjeći šteta u 30 donjogradskih škola, osnovnih i srednjih, u koje grad nije ništa ulagao. Licemjerne reći ljudima trebali ste ulagati u vašu imovinu, a istovremeno ne ulagati u imovinu grada i države. Ali u ovom ljudima treba reći, pomoći ćemo da se riješi statika narušena u zgradama koje nisu sigurne.
to će pomoći država i grad. Vi ćete riješiti jedan dio svoga što ljudi već sad počinju raditi unutar svojih stanova i naći će se neki model, samo ljudi moraju znati da će država stati iza njih i naravno razmišljati o tome šta se moglo desiti da je potres bio onaj pravi. Mnogi od onih koji se s time najavljaju. Bave, da. Govore da je potres mogao biti 20 puta jači od ovoga. Jasne. Znači tu ne govorimo o 5,5, 6,5, 20%. Znači taj potres od 6,5 je 20 puta jači od potresa kojeg smo mi ovdje imali. Jasne. Sreća naša da se to nije dogodilo i sreća naša da imamo vremena pripremiti grad za to. Imamo vremena pripremiti i situaciju koja se događa nakon toga za to. Znači, mi imamo civilnu zaštitu koja uopće ne funkcionira. Gospodine Marce, krizna... moramo ovdje nakratko stati. Izređi mi kažu da više nemamo vremena što se tiče prvog dijela emisije. Evo, poštovani gledatelji, vraćamo se za koju minutu. Ostanite s nama. Evo nas natrag, poštovani gledateljice, poštovani gledatelji, čelnik zagrebačkog SDP-a i saborski zastupnik te stranke Gordan Maras, gost je ovdje jedne emisije u Mreži politike. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić preuzeo je vođenje stožera za civilne zaštite. Očito nije bio zadovoljan kako se do sada vodila cijela priča. Ja mislim da to nema veze s time, jer iako nije bio formalno vodio stvari, on je sigurno vodio, odnosno teško da je vodio jer se ništa ne dešava, ali je bio nadležan i odgovoran za situaciju u gradu Zagrebu jer oba dvije njegove zamjenice su de facto govore ono šta im... Onda u čemu je bio šta problem? Šta im on, kakve im on zadatke zada i ja ne znam koja je njegova motivacija da preuzme to predsjednikovanje stožerom, osim da se pojavljuje svaki dan na preskonferenciji i da iritira građane grada Zagreba. Ja mislim da to nije dobro, da bi se trebao posvetiti tome da grad dovedemo u kakvu takvu situaciju normalnu, da se grad raščisti. Mi smo danas 2,5 tjedna, znači 20 dana nakon potresa. Grad je pun građevinskog materijala, tisuće dimnjaka još uvijek čekaju da ih se skine sa krovova, to će trajati mjesecima. Njegov posao i gradske službe je da dovedu grad što prije u red, da građani koji su isključili plin na dan potresa, im je tako plinara rekla, a njih ima isto tako tisuće i tisuće, da im se omogući da se riješi priključak plina i da konačno dobiju toplu vodu i grijanje. To je zadatak gradonačelnika grada Zagreba, ne da se svađa i da objašnjava stvari ljudima, jer u ovom trenutku vidimo da to sve skupa ne funkcionira, da se građani nemaju na koga osloniti i da de facto za ovo što smo se kao grad trebali pripremati 15 godina, od kada je, ja mislim, osnovan taj ured za krizne situacije, de facto su potrošene jer ne funkcioniraju stvari. Je li što je to će... pitanje pokretanja referenduma za rušenje Bandića? Dakle, pa ja sam to najavio, to je moja inicijativa. I što s tim sada? Mi bi u ovom trenutku, da nema ove krize oko koronavirusa, bili u fazi skupljanja potpisa za opoziv gradonačelnika. Ali znate da je to nemoguće provesti u skupštini? Ne, to je vrlo moguće. U ovom trenutku, vjerujte mi, ljudi bi čekali jedva da se takva inicijativa pokrene, jer svima dosta. Tu sad više uopće nije pitanje ko kog simpatizira, da li je politika, da li nije politika, da li je HDZ, SDP, ova ona stranka, ljudi žele promjenu u ovom gradu i volio bi da svi oni koji gledaju takvu inicijativu i gledaju isključivo kao mogućnost da napravimo promjenu u Zagrebu. Želite li će, vi utrku će, za zagrebačkog gradonačelnika? Ko će doći poslije gradonačelnika, to će biti odabir Zagrebčanka i Zagrebčana. I ja u ovom trenutku uopće se ne opterećujem s time, znači skoncentriran sam prvenstveno da omogućim da se dogodi ta promjena i zato sam tražio da se inicijativa pokrene i ukoliko to prilike budu dozvoljavale, ja vjerujem da je to još moguće organizirati. Naravno, sad to izgleda kao science fiction s obzirom na situaciju u kojoj se Hrvatska nalazi, ali vidjet ćemo. Građani to očekuju. Ja znam da je gradonačelnik ovo zadnji mandat. Volio bi da to bude prije kraja mandata i onda ako on misli da može dobiti još jedan mandat, neka mu građani kažu da li je to tako ili nije. Očekujete li podršku SDP-a? Što se tiče mene, ja sam predsjednik gradskog SDP-a i ja sam rođen u ovom gradu, želim ovom gradu svako dobro i želim ga mijenjati. Znači, moja ambicija je da mijenjam grad Zagreb. S obzirom da je SDP najjača stranka u gradu Zagrebu, očekujem da ću biti u toj poziciji. Kakvi ste sa Davorom Bernardićem, koliko će on utjecati na evo, tu situaciju?
Pitam vas zato jer se špekulira da Bernardić traži neko drugo ime za tu poziciju. Ja to ne znam, ali možete pitati Davora Bernardića to pitanje. Pa poslao sam ga u emisiju, ali nije se još odlučio doći. Onda ćete njega pitati, ali ja mislim da ću o tome odlučiti ja i gradski odbor SDP-a. Kakav bi gradonačelnik bio Tomislav Tomašević iz platforme Zagreb je naš? Koliko su njegove šanse uopće? Meni je teško ocjenjivati kolega iz opozicije, mislim da to nije ni korektno. Znači, svako ima svoje prednosti i ja imam respekt i poštujem ambiciju svakoga. Znači, što se mene tiče, ja bih volio da bude što više kandidata kako bi građani grada Zagreba mogli izabrati. Bitno je da imamo zajedničku platformu, a to je da napravimo promjenu u gradu Zagrebu. Anka Mrak-Taritaš. I da se zna da ukoliko kandidat koji bi bio predstavnik oporbe ili dijela oporbe uđe u drugi krug sa HDZ-om ili gradonačelnikom Bandićem, da u toj situaciji svi stanemo iza njega. Evo, mislite da će doći do konsenzusa takvog tipa? U drugom krugu će ostati samo dva kandidata. Pričamo recimo za godinu, mjesec dana će biti lokalni izbori. Znači, ja sam pobornik oba dva koncepta. Ja ne mislim da je isključivo važno da imamo samo jednog kandidata. I s druge strane, nemam ništa protiv da bude i više kandidata, jer znam da u drugom krugu kandidat iz opozicije koji bude u drugom krugu može pobijediti gradonačelnika Bandića. Zato mi nekad i nisu jasne intencije ljudi koji inzistiraju na tome da se mora dogovoriti oko jednog kandidata. Znači, ljudi moraju biti svjesni da svako od nas ima određene kvalitete, da ima sposobnosti, iskustvo i da može ponuditi nešto biračima i birači će biti ti koji će odlučiti šta misle ko je najbolji kandidat. Jasno. Pitao sam za Tomislava Tomašića, jer on je za sada jedini potvrdio Anka Mrak-Taritaš da je nedavno mi bila gošća, dakle ona još nije definitivno odlučila. Izbori su za godinu i dva mjeseca, ja mogu reći da će SDP imati svog kandidata, a da sam ja predsjednik SDP-a grada Zagreba i vi možete iz toga zaključiti, ja ne želim prejudicirati stvari jer će naša tijela doneti odluku, ali ako vam kažem da želim mijenjati grad i ako kažem da sam sada sve uložio u to, da ne želim biti ministar u Vladi Republike Hrvatske, da što se parlamentarne razine tiče, odnosno Vlade Republike Hrvatske, ja sam bio ministar 4 godine, imam to iskustvo, imam to znanje i sada želim se posvetiti maksimalno da promijenim grad Zagreb. Ja mislim da građani to znaju i da građani to osjećaju. Nema potrebe da bilo šta najavljujem još godinu dana i dva mjeseca do izbora, a de facto gradonačelnik još uvijek brlja u svojoj poziciji. Evo, kažete sami, znači za nešto manje od godinu i dva mjeseca, će biti održani lokalni izbori. Kakva je SDP-ova vizija razvoja Zagreba? Dakle, koje projekte bi ponudili građanima? Znači, to je puno stvari, možemo cijelu emisiju potrošiti na to, ali... Ono, ajmo tako reći, ono strateški projekti. Ali gledajte, znači, u ovom trenutku grad Zagreb ima nekoliko krucijalnih problema. Koji je vaš zagrebački Manhattan? Da, ako ćemo... Nemamo zagrebački Manhattan, imamo projekte koji su vezani za regulaciju i rješavanje pitanja problema prometa, problema obrazovanja, problema okoliša, odnosno prikupljanja otpada. Znači, imamo čitav niz projekata i ako ćemo pojednostaviti stvari, znači, grad Zagreb nakon ovako dugotrajne i korumpirane vlasti jednostavno treba jednu promjenu koja će se u samom načinu oblašanja vlasti pokazati drugačije. Znači, pričali smo o rezovima na nacionalnoj razini, jer bi rezali u Zagrebu. Evo, govorimo o holdingu. Što bi s holdingom napravili? Holding je tvrtka koja po meni ima najveći kapacitet za jedan iskorak. To je tvrtka koja ima pristup u ovom trenutku preko 600-700 tisuća Zagrepčana i još barem 300-400 tisuća ljudi koji dolaze u Zagreb. Znači, to je pristup tržištu od preko 1 milion ljudi koje je nedovoljno konzumirano. Znači, građani nemaju kvalitetan javni prevoz, građani nemaju kvalitetan vodovod, 50% vode gubimo svaki dan. Znači, ja očekujem najveće promjene u prvih godinu dana upravo u holdingu na način da se restrukturira poslovanje, da dovedemo tamo ljude koji nisu došli po rođačkoj i kumskoj liniji, nego da dođu ljudi koji su sposobni baviti posao i koji su se već dokazali na tržištu. I tu moram odmah reći da uopće neću biti
kako bi rekao, oko toga nema opće pregovora. Znači, ti ljudi koji će tamo raditi će voditi, već su vodili u svom životu sustave od 1000, 2000 ljudi i na tržištu su napravili takve rezultate da će građani vrlo brzo prepoznati njihov posao. Znači, ako govorimo o nekim quick vinovima, onda u biti Holding je to mjesto gdje se to može napraviti. Što se tiče gradske uprave, sigurno nam ne treba 27 pročelnika i upravnih odjela. Da bismo smanjivali upravne odjele? Da, smanjio bi sigurno. Znači, 27, toliko nema ni vlada ministarstava. Kada uzmete da imate 27 zamjenika i još imate 30-40 pročelnika, to vam ispadne na kraju, od 3-4 pomoćnika, to vam na kraju ispadne 150-160 ljudi koji imaju plaće po 17, 18, 20 hiljada kuna i koji su tu de facto da čuvaju jedni drugima stolice i urede i to nam ne treba. Treba nam jedna manja, efikasnija uprava gdje će ljudi imati, ja bih rekao, osjećaj da se njihov rad cijeni i transparentnost je ono što po meni je najvažnije. Kad smo pričali o projektima. Transparentnost na način da ljudi vide što se troši. Transparentnost kao projekt grada Bjelovara na toj razini? Transparentnost nije samo Bjelovar. Ima tu čitav niz gradova u Republici Hrvatskoj koje omogućava građanima na određenoj razini da vide troškove. S druge strane, da vide odluke koje su u real time-u potpisane, da vide nabavu koja je u real time-u potpisana. Znači, građani imaju pravo te vrste kontrole i na neki način mogu pomoći gradonačelniku da se i najmanja mogućnost korupcije suzbije. Znači, to je ono što ja očekujem odmah. I druga stvar, očekujem da uključimo građane u donošenje strateških odluka. Znači, svaka od odluka grada, odluka vijeća gradske četvrti, male komunalne akcije mora imati participaciju građana u donošenju te odluke. Znači, interaktivnost, pametno upravljanje gradom je nešto što je meni izuzetno važno. Je li pametno napokon riješiti slučaj sa bolnicom nedovršenom u Blatu, koja je praktički evo već propala, možemo reći, pitanje da li uopće se može rekonstruirati? To je pametno riješiti, ali treba vidjeti na koji način riješiti. Je li vidite tamo opću bolnicu? S obzirom da Novi Zagreb nema bolnicu. To ne može biti isključivo projekt grada Zagreba, nego to mora biti državno-gradski projekt. S obzirom da u ovom trenutku osposobiti taj projekt košta više nego izgraditi iz početka. Tako da, ali je li to dobra lokacija za opću bolnicu? Ako je neko to planirao prije 30-40 godina kad je planiranje bilo kad se struka puno više uvažavala nego sada, zadnjih 10 godina pod kojim je gradonačelnik grada Zagreba udario svoje planove u GUP-ovima, onda je sigurno mjesto... Da je bio potres jači, mostovi bi se srušili, ljudi ne bi imali kamo u bolnicu iz ovog cijelog dijela. Ne samo Novog Zagreba, nego i susjednih gradova. Dobro, onda bi imali vojsku koja bi digla pontonce vrlo brzo i osposobili bi promet. Znači, takva kataklizmična situacija je moguća, ali baš nije realna. Ipak ne živimo u filmovima poput San Andreasa i nemamo, na sreću, nemamo potrese amplitude. Iako je ovo djelovalo kao iz nekog horora. Ovo je djelovalo jako i kad vidiš 5,5, onda se pitaš kakvi su to potresi, 6,5, 7, jer jednostavno to ne možeš niti zamisliti. Novi GUP nije donesen. Ali trebamo biti realni, znači trebamo se pripremiti, lokacija mora biti dostupna građanima, to nije samo gradski projekt, to je državni projekt, mora biti dostupan blizu ceste, znači to je dobra lokacija, ali treba vidjeti da li možemo sa državom to realizirati. Ja malo požurim, još dosta toga moramo proći. Novi GUP u Zagrebu nije donesen, oteža li to daljnji razvoj grada, dakle kao što je to Bandić govorio, u tom smislu očekujete li da će na kraju doći do dogovora između HDZ-a i stranke Milana Bandića? Neće, sad sam siguran da neće. Zašto? Pa to je političko samoubojstvo sada. Već i sada HDZ je imao ogromne štete od te koalicije i na predsjedničkim izborima, to smo svi svjedočili, a sada će se oni pokušati iz toga izvući elegantno, ostavivši Bandića 2 mjeseca pred izbore u gradu Zagrebu i na taj način pokušati pokazati da su oni de facto se riješili Bandića. Naravno da je u gradu Zagrebu pa i u državi HDZ jednako Bandić i to građani ne smiju zaboraviti jer 3,5 godine maltretiranja u gradu Zagrebu ne bi bilo da HDZ nije držao štangu Bandića. Ako ćete se sjetiti zadnje kupovine u gradskoj skupštini kada su prešli 2 vijećnika general sa Švaljakićine liste Miličević i gospodin bivši glavni tajnik HSS-a u tom trenutku da HDZ nije
podržao Bandića, u tom trenutku bi mi imali nove izbore, imali bi nakon toga vjerojatno opet skupštinu tako da ne bi izglasala povjerenje Bandiću i Bandić bi u ovom trenutku već bio bivši. Kako gledate znači, na pad potpore SDP-a, dakle rast HDZ-a? Je li to zbog ove izvanredne situacije i dobrog držanja? To je sigurno zbog izvanredne situacije, ali to je rejting u okviru 1%. Znači mi smo na 27%, oni su na 28%. Jedna agencija kaže manje, jedna više. Znači, činjenica je da ćemo mi u ove izbore ući kao alternativa HDZ-u i da će građani birati da li su zadovoljni sa 4 godine HDZ-a. S kim bi trebao SDP izaći? HSS, HSU, pa GLAS? To je već dogovorena da. Više manje neka suradnja. Očekujem formaliziranje između HSS-a i HSU-a, što se GLAS-a tiče, nije još sigurno. Ne sudjelujem u tim razgovorima, tako da vam ne mogu reći. A jeste li za Save sa IDS-om? Evo, dakle, izgleda da oni idu sa demokratima Mirandu Mrsića. Pa IDS će u izbornoj jedinici broj 8, to je Istra, dobiti i sa nama i sam 3 mandata. Tako da to je koalicija koja se podrazumijeva nakon izbora i ja mislim da oni su jedna od rijetkih stranaka koji su toliko regionalnog tipa da ni ne trebaju partnera da im pomogne preći izvorni prag. Treba li HSS-u dati onaj broj mandata kojim je SDP na neki način ponudio i koji je s njim dogovorio prilikom potpisivanja koalicijskog sporazuma? U međuvremenu HSS bilježi dosta znatan pad rejtinga. Pa HSS je naš najsolidniji partner i ja cijenim način na koji se Krešo Beljak postavio. Ima jako kvalitetnih ljudi u HSS-u. Jel ga Beljak vodi u dobrom smjeru, taj HSS? Pa ja mislim imam vrlo dobar odnos sa gospodinom Beljakom, tako da sam ja možda malo subjektivan. Uh-huh. To ću pustiti članovima i članicama HSS-a da govore, uh-huh. ali imaju kvalitetne ljude. Evo, ako mogu istaknuti, to mi je jako drago, znači glasnogovornica HSS-a Ivana Tomić je pokrenula virtualnu stranicu na Facebooku Virtualni Zagrebački plac uh-huh. i u de facto nekoliko dana skupila 50.000 korisnika. Još kad bi mogli virtualno kupovati, bilo bi odlično. Da, hoću vam reći kako ima kreativnih ljudi i kvalitetnih ljudi u HSS-u. Ja njih vidim kao potencijalno strateške partnere u dužem razdoblju i sa te strane kolega iz HSS-a, odnosno Krešo Beljak, stranka ima 2-3% nacionalnog rejtinga, znači to varira 2,5, 3, 3,5, ali kada pogledate da je u Hrvatskom saboru 150 zastupnika, 3% je 4,5 zastupnika. Tako da ja mislim da će njihova participacija na našoj listi biti otprilike toliko koliko je u anketama. A kad pričamo ništa o dobrim smjerovima stranaka, ide li SDP u pravom smjeru na čelu sa Davorom Bernardićem? SDP ima dobar rejting, znači mi imamo sada 27%, imamo čitav niz inicijativa, ja mislim da ljudi to čuju i vide. Znači danas smo predstavili 3. paket mjera, naravno da u krizi ljudi više razmišljaju o tome kakva je situacija sa koronom, u 2 sata čekaju da im nešto kaže ministar Božinović ili ministar Beroš, ali mi se trudimo i radimo ono što možemo. A ima li Bernardić kapaciteta za poziciju premijera? Evo, pa govori se i o Biljani Borzan kao jednoj kandidatkinji koju se... Govori se, ali znači, vi morate imati osobu koja to želi raditi. Aha. I onda ta osoba mora dobiti podršku članica i članova, voditi stranku i kandidirati se na izborima uh-huh. i onda pobijediti na izborima i postati hrvatski premijer. Znači ja ne vjerujem u kombinacije gdje će neko preko noći u dvije, tri teme se nametnuti kao lider, jer to je posao koji traži, ja vjerujem, dugo vremena odricanja, ulaganja da bi uopće dobio priliku se natjecati na izborima i postati premijer. Tako da gospođa Borzan nije ni zainteresirana za to mjesto. U čemu je osnovna razlika između politike Plenkovićeva HDZ-a i Bernardićeva SDP-a? Što je glavna razlika po ovako? Pa glavna razlika je prvenstveno u nekim stavovima i principijelnosti i provođenju politika koje su okrenuti prema građanima. Znači, SDP je stranka koja inzistira na solidarnosti, na
otvorenosti, na jednakosti, na neki način pomoći slabijima u društvu, dok HDZ ima princip gdje, kada vidite primjer oko Agrokora, gdje se angažiraju pojedine firme i odabiru se svoji ideološki, odnosno klijentelistički krugovi i njima se podijeli politički proces u zemlji. Njima se podijeli 500 miliona kuna. A s obzirom na politički proces u zemlji, je li moguća velika koalicija između HDZ i SDP? Evo izreži mi, kažu 3 minute do kraja emisije, imamo još bi neke stvari. Nije moguća velika koalicija jer SDP je alternativa HDZ-u, jer onda građani uopće ne bi imali alternativu. Znači imali bi jednu stranačje, a s druge strane ja osobno ne mogu zamisliti tu koaliciju, članice i članovi SDP-a ne mogu zamisliti zbog toga što HDZ nije dostegao tu razinu demokratičnosti da bi uopće građani mogli imati povjerenje da će oni promijeniti svoju čud. Znači, dlaku mogu promijeniti, ali čud neće promijeniti nikada. Kad pričamo o čudi i o dlake, dakle, je li Zoran Milanović bolji predsjednik nego što je to bio premijer? Stječe se dojam, dakle, kako je sada karakterno sasvim jedan drugi čovjek. Meni je on bio i dobar predsjednik i dobar premijer. Isti vam je karakterno? Odnosno, premijer mi je bio dobar, a predsjednik mi je za sada dobar. A jeste li očekivali ipak tvrđu kohabitaciju između njega i premijera Plenkovića? Ne, jer znam da je Milanović takva osoba koja se drži svojih ustavnih ovlasti i koja ne brlja. Znači, on nije Kolinda Grabar-Kitarović. Hoće li tu biti trzavice ipak oko nekakvih pitanja gdje se oklapaju nadležnosti? Ako predsjednik procijeni da, kao, ja bih rekao, generalni zaštitnik građanskih prava u Hrvatskoj ima potrebe reagirati, on će sigurno reagirati. Mirela Holy ponovno se vratila u tim SDP-a, što se vas tiče, je li dobro došla? Svako je dobro došao. Mogu reći da svako ima pravo na grešku. Mm-hmm. Znači, ona je izašla iz SDP-a, bila je išla kontra nas 2015. godine, ali, kao što sam rekao, svako ima pravo na grešku. Ja se nadam da je kolegica Holy shvatila da je pogriješila. Mm-hmm. Je li SDP spreman za parlamentarne izbore koji će se održati možda već u rujnu? Jesmo, spremni smo za izbore. Program je tu, ljudi su tu, radimo. Podrška je tu, nadam se da će građani prepoznati da zbilja zaslužujemo priliku, odnosno da smo bolja alternativa od HDZ-a. HDZ, bez obzira na krizu u ovom trenutku koja je okrenula cijelu priču samo na koronu i ništa drugo se ne priča, kada pogledate zadnjih 4 godine, mislim da nisu zaslužili novi mandat. Uh-huh. Iako im potpora raste? Raste im potpora zbog toga što, rekao sam, ljudi su samo orijentirani na ovaj trenutni problem. Mi se moramo ipak, nakon što riješimo koronu, okrenuti budućnosti, a HDZ, ja mislim da je pokazao da nije u stanju Hrvatskoj ponuditi ništa osim klijentalizma i korupcijskih afera. 14 ministara je otišlo iz vlade. Znači, to nije nijedna vlada do sad imala. Evo da kraj tako emisije. Pitali ste me zašto je nemoguće. Nemoguće. Znači, ja ne mogu zamisliti SDP u koaliciji sa strankom koja je u kojoj 14 ministara otišlo zbog korupcije iz vlade. To je nemoguće. Mi nismo isti. To je ono što nikad neću pristati da je HDZ i SDP isti. Evo, dakle, na samom smo kraju emisije. Dakle, još komentar Miroslav Škoro. Dakle, kako mislim njega gledate da, u ovoj priči? Da će se njegov glas figurativno čuti sve manje i manje. Mm-hmm. Znači, mislite da on neće biti treća opcija u zemlji? Može biti treća opcija, ali ako sada ima rejting, taj rejting će biti slabiji na izborima. Evo, gospodine Maras, hvala vam što ste bili gost ovdje na emisiju Mreža politike. Hvala vama i još jednom pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, dakle, hvala vam poštovane gledateljice i gledatelji što ste pažljivo pratili večerašnju emisiju Mreža politike. Naravno, budite s nama i za tjedan dana, srijeda, na večer, 20 sati, vidimo se. Laka vam noć.